Spasi i utvrdi u svjetlu Tvoje istine po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Nakon završnog blagoslova izmolit ćemo vjerovanje i sedam očenaša, blagosloviti vaše nabožne predmete, a zatim slijedi klanjanje Isusu u presvetom oltarskom sakramentu. Svim srcem izražavamo žaljenje zbog nesreće koja se dogodila kod časnicima iz Poljske na putu za Međugorje. Želimo reći obiteljima stradali da smo im blizu u molitvama. Za sve poginule pomolit ćemo se. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb naš svakodnevni daj nam danas i otpusti nam grijehe naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, molim za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Svjetlost vječna, neka Isus. Počivali u njih. Amen. Gospodin s vama. I po zagovoru blažne Djevice Marije, kraljice mira, blagoslovi vas i čuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.